U svom rodnom Opuzenu slikao je još od malih nogu. Najviše su ga fascinirale rijeke, njihov tok, mirnoća i tišina. Smiljana Popovića, renomiranog hrvatskog slikara, likovna kritika prepoznaje kao portretista, potom nadrealista. Iako je napravio mnogo portreta slavnih osoba, njegove nadrealističke slike pokazuju njegov duhovni svijet, način na kojim se bavi svijetom oko sebe. Najdraži motiv u mlađim danima mu je ipak lice jedne žene, samo njemu dobro poznate. No, imao sam djetinjstvo, što ja znam, volio sam ja kao dalmatinac svaki žensku, ali da sklopim brak nisam imao namjer. Znači. Ali sam crtao uvijek neku žensku sa velikim očima, crtao sam je. I 29. godine u Metkovića sreo tu žensku, da je to ta, i čitav život sam i nisam je vidio, ali sam je crtao. Znači, čim sam nju vidio da je to ta ženska koju crtam, i onda smo već za 15 godina sklopili brak. Iza njega je 30 samostalnih izložbi, a dobitnik je više nagrada i priznanja. Jedno od najznačajnijih njemu je svakako ono Papino, koji je njegovu sliku i potpisao. Od 1. prosinca do 15. siječnja njegova izložba bit će otvorena u Padovi, nakon čega slijedi Venecija. A njegove slike mogu se naći svugdje, što u stambenim prostorima, što u poslovnim. Vidim negdje u nekim kancelarijama neke slike, ali većinom kupuju privatni kolekcionari i ljubitelji mog slikarstva. Tako da od toliko mnogo ljudi da ne bi nijednog spominjao. Svi imaju neke moje slike, uvijek neki ljudi kad dođe delegacija, onda direktor dođe kod mene pa onda pokloni i tako da. Tako da prvi put imam sada 23 slike. Ljudi vole ovo Isusa 12 apostola koji ja na neki svoj varijaciju mojih rješenja imam. Imam tu temu koju baš nikad neću završiti. Završio naprijed, ja se borim da uvijek to bude bolje. Izaziva me patnja Isusova. Te teme meni interesira i sada situacija u svijetu. Koliko god njegova djela bila popularna, nezadovoljan je sa stanjem umjetnosti općenito. U ovom društvu koji živimo u Hrvatskoj, meni je jako žao što ljudi nemaju obazrivost prema umjetnosti. Likovna kultura baš nikada niko ne pita, ni kakvi političari, niko ne pita čak i ministrica ova nova. Nikad nije došla u atelje nekog slikara, mog kolege. Ali uopće ovo društvo nekako ne osjeća potrebu za kulturu. To mi se ne sviđa baš. Dokle neke stvari zabavne i primitivne, to je dobro došlo. Kako je muzički obrazovan, u svoja djela često voli ukomponirati muziku i muzičke elemente, a sve što radi, radi s dušom i sustavno, a ne samo da bi napravio. Mogu napraviti danas, to je večeras, uz vašu pomoć, mislim da dam boje, mogu napraviti 20 slika, apstraktnih. To je jedan moj doživljaj apstraktni koji mogu doživjeti tu temu na jedan moj način, neka jutra. Znate, ali ja to ne radim, ja radim neku temu koju imam, na primjer isto cvijet ili bilo koju moju sliku, ja živim sa tim djelom. Ja ne mogu napraviti to djelo odmah. Ona sazrijeva u meni kod stvaranja. To, zato nema tu narudžba, mislim ja kad slikam sliku radim je iskreno za sebe. Koliko ja mogu, to je mogućnosti kao slikar ispuniti za tom temom. Iako je već u godinama, projekata uvijek ima, a njegova inspiracija je beskrajna. Nadahnuti njegovim djelima, iskreno se nadamo kako će naći vremena da završi sve što ima u planu kako bi Hrvatsku obogatio još mnogim svojim majstorijama. Ja uvijek slikam, znate, ja najteže mi je kad slikam, pa mi suprve kada jesti. Pa kako ću jesti kad uživam ovome? Tako da nasilu to dođe jesti. Inače, ljudi voli jesti, ja ne, ja volim raditi.